11. dio video lekcija Upoznajmo Nuđ. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje Nuđ koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika upravljano gramatikama. U ovoj video prezentaciji pokazat ću vam kako izgleda automatsko označavanje teksta. Kliknite File, Open Text i odaberite datoteku The Portrait of a Lady.not. Ekstenzija not označava tekstualni format u Nuđu. Tekst će se učitati i vidjet ćete prozor poput ovoga. Nad ovim je tekstom već napravljena leksička analiza. To znamo jer nam Nuđ prikazuje određene informacije o tekstu u desnom prostoru iznad samog teksta, poput jezika teksta. U ovom slučaju je to engleski. Graničnike, broj tekstualnih jedinica i sl. Nuđ je dodao oznake u anotacijsku strukturu ovog teksta koji sadrži čak 705.428 anotacija. No, što je uopće anotacija? Anotacija je par, pozicija, informacija, koji definira da je određen niz u tekstu, smješten na određenoj poziciji, povezana s nekom informacijom. Anotacije se mogu dodati u anotacijsku strukturu teksta na 3 načina. Nuđev leksički parser dodaje 4 tipa anotacija tekstu koje odgovaraju 4 tipovima atomskih lingvističkih jedinica. Afiksi, jednostavne riječi, složenice i izrazi. Nuđev sintaktički parser također može dodati ili izbrisati anotacije iz anotacijske strukture teksta. Nuđ može procesuirati XML dokumente, a u tom slučaju određeni XML tagovi mogu biti uvezeni kao anotacije u anotacijsku strukturu teksta. Kako bi vam se anotacijska struktura prikazala, označite opciju Show Text Annotation Structure iznad teksta. Primijetite bijelo područje ispod teksta s riječima iz retka koji je trenutno odabran u tekstu. Poslije svake riječi napisane u njenom kanonskom obliku stoji i leksička informacija o njoj. Ta je informacija preuzeta iz vašeg rječnika i vaše flektivne gramatike. Broj iznad svake riječi je pozicija te riječi u retku ili u odlomku, ovisno o tome što ste izabrali za graničnike u tekstu. Leksičke oznake su pisane crnom bojom, međutim, ako primijenimo sintaksnu gramatiku na ovaj tekst, sintaksne oznake će biti napisane zelenom. U glavnom izborniku odaberite Info, Preferences. Novi prozor ima 3 kartice. Odaberite posljednju naziva Syntactic Analysis, koja bi trebala biti prazna. Koristeći gumb Add Resources, dodajte na popis date.nog gramatiku. Klikom na gumb Apply potvrdite svoj izbor. Prozor će se automatski zatvoriti i vratiti vas u prozor s tekstom. Sada je potrebno ponovno pokrenuti lingvističku analizu teksta, što ćemo učiniti odabirom opcije Text, Linguistic Analysis u glavnom izborniku. U donjem lijevom kutu možete pratiti tijek analize. Kada je ona gotova, pojavit će se vrijeme koje je bilo potrebno za analizu. Sada bismo u tekstu trebali pronaći i anotacije, to jest oznake koje je kreirala naša nova gramatika date.nog. Otiđite na redak 118. To možete napraviti ili korištenjem klizača kroz tekst ili unošenjem broja 118 u polje koje se nalazi u gornjem lijevom kutu tekstualnog prozora. Redak 118 bi trebao imati rečenicu Yes, half an hour ago. Ako vam je označena opcija za prikaz anotacijske strukture, trebali biste vidjeti zelenu liniju iznad izraza half an hour ago s informacijom adv plus date.
To je informacija koja je dodana pomoću sintaksne gramatike date.nog koju smo prije par koraka dodali u sintaksnu analizu. Pokušajte pronaći i neki drugi primjer.